Hrvatski sabor je u petak usvojio izmjene i dopune Zakona o zdravstvenoj zaštiti podrškom od 77 zastupnika u Hrvatskom saboru. Prema tom zakonu, koji je cjelovit, ali ono na čemu ćemo se mi posebno fokusirati, to je kako od iduće godine osnivačka prava svih općih i županijskih bolnica u Hrvatskoj preuzima država i to je argumentirano reformom zdravstva. Dakle, hoću reći da ovaj zakon o zdravstvenoj zaštiti, ja sam ga uspio i proučiti, ima i nekih dobrih elemenata, dakle on je u nekim segmentima prepoznao probleme poput jačanja primarne zdravstvene zaštite, na to mi upozoravamo već 10 godina kako smo sami izgradili dom zdravlja, kako stavljaju fokus na ranu intervenciju u djetinjstvu, što također godinama upozoravamo kao potrebu da zaštitimo djecu i damo im jednake šanse za život i gradimo osnovan regionalni centar Murida u Pribislavcu, oko smanjenja lista čekanja, uvođenja reda u sustav. Međutim, ono što smatram da je potpuno i duboko pogrešno, to je centralizacija sustava općih i županijskih bolnica u ruke države. Drugim riječima, 77 zastupnika u Hrvatskom saboru je procijenilo da netko tko sjedi u Zagrebu i netko tko je postavljen, a ne izabran, najbolje poznaje potrebe Međimurja, potrebe Zagorja, potrebe Dubrovnika, potrebe Istre ili bilo kojeg drugog kraja Hrvatske u odnosu na one koji žive na ovom području i koji su direktnom voljom građana izabrani da obnašaju vlast u svojim sredinama. Takvom odlukom vjerujem da je razočarana i velika većina građana Međimurja i ja osobno i kao župan i kao čovjek, kao Međimurec izražavam duboko razočaranje ovom odlukom. Međutim, ono što treba reći, to je da taj zakon stupa na snagu od iduće godine, dakle od 1. siječnja 2024. godine, znači ove godine sve ostaje isto i ja osobno ću nastaviti borbu sa svima onima koji će se željeti pridružiti toj inicijativi i nastojati uvjeravati snagom argumenata da se ta odluka i taj članak zakona promijeni.